Plaža koja se u manje od godinu dana pokazala omiljena mnogobrojnim Dubrovčanima i njihovim gostima od danas ima novu oznaku kvalitete. Nakon godinu dana upornog rada dobili smo kao treća plaža u Dubrovniku plavu zastavu i zbog toga smo jako ponosni. Ta zastava je u biti preduvjet dobrog turizma koji zaslužuje Dubrovnik. Radimo sa ekološkim udrugama, vrlo nam je bitno da pazimo na ovaj komadić zemlje i mora koji smo dobili na upravljanje. I koncesionaru ovo priznanje puno znači. Već sam rekla da smo jako ponosni, nakon godine teškog rada postali smo visoke standarde i skupili odgovarajuće visoko obrazovano osoblje i evo to su prepoznali građani grada Dubrovnika koji dolaze ovdje na plažu kava i jednostavno smo presretni zbog toga. U čišćenju podmorja su sudjelovali i ronioci. Danas je bilo događanje podizanje plave zastave na kojem smo mi ovdje da pripomognemo pri čišćenju podmorja ove lijepe plaže koje smo i radili otprilike prije mjesec dana te svakodnevno, nećemo reći te redovitim pregledavanjem ga se brinemo znači da podmorje ove plaže bude čisto. Plava zastava je i njihovo postignuće. Pa mislim da je to jako jedna pozitivna stvar za ovu plažu i za sam grad Dubrovnik jeli, da ima tako čiste plaža te to može biti na ponos svima nama. Unatoč lošem vremenu gosti uživaju na plaži. Plaža je nevjerojatna. Jučer smo cijeli dan bili ovdje. Atmosfera je odlična, plaža je divna, more je nevjerojatno. Hrana i piće su izvrsni. Napravljeni su i planovi za dogodine. Da, volimo Dubrovnik i ovo područje. Blizu smo toga da rezerviramo godišnji ovdje i dogodine. A uz ovakvu plažu ljeto može slobodno doći.